Evo me u Orijovcu. To je mjesto na domak Slavonskog Broda. Stao sam ovdje da vam pokažem tursku česmu. Baš sam jednu stariju gospođu pitao zašto se zove Turska i nije mi mogla objasniti, a ja ne znam. A imaju lijep, prekrasan park, vidite. I ovo je ovdje crkva Svetog Emerika. Znači, ovo je Orijovac.